Svjesni utjecaja štetnih tvari na ozonski omotač, znanstvenici su u Ujedinjenim narodima potaknuli inicijativu kako bi spriječili daljnja oštećenja. Prvi korak bila je Bečka konvencija, kojoj je 1985. godine pristupila 21 europska država, obvezujući se da će štititi ljudsko zdravlje i okoliš od štetnih utjecaja koji mogu nastati zbog oštećenja ozonskog omotača. Daljnjom međunarodnom suradnjom znanstvenici su otkrili koje tvari najviše oštećuju atmosferu, pa je 16. rujna 1987. godine donesen Montrealski protokol, jedan od najvažnijih svjetskih sporazuma o zaštiti okoliša. Riječ je o mnogobrojnim kemikalijama koje je proizveo čovjek, a sve imaju zajedničko svojstvo da oslobađaju atome klora ili broma koji uništavaju ozon. Danas Montrealski protokol okuplja 184 zemlje članice. Analitičari tvrde da se ozonska rupa smanjuje i da bi se omotač mogao potpuno obnoviti do 2050. godine.